pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani gledaoci i slušaoci, dobroveče. Pratite Vogošćansku hroniku. Nevrijeme praćeno obilnim kišama u Vogošćini je uzrokovalo veće probleme. Pripadnici vatrogasnog društva Vogošća prigodnim sadržajem i podjelom propagandnog vatrogasnog materijala promovišu vatrogastvo. Nakon oluje koja je zahvatila Sloveniju i Hrvatsku, veliko nevrijeme praćeno ledom i olujnim vjetrom pogodilo je sjever naše zemlje. Nevrijeme je zahvatilo i druge krajeve naše zemlje, bilježe se poplave i naleti grada koji su uzrokovali ogromne štete na poljoprivrednim usjevima i imovini. U općinskom štabu civilne zaštite provjerili smo kakvo je stanje na području općine Vogošća. Na području općine Vogošće tokom protekle noći i cijelog dana padala je kiša koja srećom nije uzrokovala probleme stanovnicima naše općine, što nam je potvrdio pomoćnik načelnika u civilnoj zaštiti općine Vogošća Nermin Hajro. Mi nismo zabilježili veće padavine na području naše općine, tako i na području kantona Sarajevo. Ovaj model je nešto blaži nego što je on bio najavljen i očekujemo da će proći ako Bog da bez problema. Što se tiče općine Vogošća, mi smo u ranijem periodu bilježili izlijevanje vodotoka iz korita, imali smo određene štete. Procesi, odnosno projekti koje smo poduzimali i mjere na uređenju i saniranju riječnih korita i koritima potoka doveli su toga da danas uživamo određenu sigurnost na većini ovih lokacija koje su nam u ranijem periodu bile ugrožene poplavama. Nadamo se da će ovo poboljšanje, odnosno umjeren intenzitet kišnih padavina dovesti do toga da nećemo imati problema. Nepovoljan model je najavljen za danas, odnosno sutra, i nadamo se da će proći bez problema. Što se tiče službe civilne zaštite, odnosno štaba civilne zaštite, mi putem naše mreže povjerenika, štaba civilne zaštite, mjesnih zajednica i dobrog vatrogasnog društva, prije svega struktura na koje se oslanjamo, pratimo stanje na terenu, odnosno odlučujemo poduzimanje određenih mjera ako za njima bude bilo potrebe. Padavine umjerenog intenziteta nisu utjecali ni na porast vodostaja, ali se građanima, posebno onima koji stanuju uz vodotoke, apeluje da budu oprezni i da prate situaciju kako bi u slučaju bilo kakve potrebe pravovremeno reagovali. Imali smo ovo upozorenje od prije svega Agencije za slivne rijeke Save da se ni u kojem slučaju naši građani, posebno djeca, ne približavaju bujičnim tokom, odnosno vodama koje su u nekom svom maksimumu, jer one kao takve su same opasnost. Imali smo nemili situacije u okruženju gdje je došlo do padanja u te bujične vode i nažalost utapanja naših građana. Mi nismo, hvala Bogu, na području općine Vogošća imali te situacije, međutim bilo je u gradu i u okruženju da je ovaj apel zaista opravdan, znači da se ni u kojem slučaju ovim visokim vodama ne približavamo, nema potrebe da budemo u toj takozvanoj vrućoj zoni gdje bi mogli doći u opasnost od padanja u ovakvu vodu. U slučaju da dođe do opasnosti od pojave izlijevanja, to naši sugrađani znaju koji žive ovim područjima, treba da nas izvijeste, odnosno da nam što prije tu informaciju dostave, u slučaju da je mi nismo prije primili, da možemo početi sa poduzimanjem određenih mjera koliko je to naravno moguće. Prestanak padavina u većem dijelu zemlje očekuje se do kraja dana, a stabilizacija vremenskih prilika moguća je tokom sutrašnjeg dana. Pripadnici vatrogasnog društva Vogošća su u sklopu manifestacije Vogošćanski dan 2024 iskoristili priliku da prigodnim sadržajem i podjelom propagandnog vatrogasnog materijala promovišu vatrogastvo kao najhumaniji poziv, ali i da pozovu vogošćansku mladež u članstvo u vatrogasno društvo Vogošća. Najmlađi Vogošćani su imali priliku od naših vatrogasaca dobiti i slatkiš ako odgovore koji je to broj telefona na koji možemo pozvati vatrogasce.
Druga ekipa vatrogasaca Vatrogasnog društva Vogošća je bila zadužena za vatrogasno obezbjeđenje, te osiguravalo smotru kulturno-umjetničkih društava koja se odvijala u sklopu manifestacije Vogošćanski dani 2024. U sklopu Vogošćanskih dana Vatrogasno društvo Vogošća je svoje aktivnosti predredilo obilježavanje Vogošćanskih dana na način da promovišemo vatrogastvo, da pozovemo neke nove članove Vatrogasnog društva Vogošća i da obezbijedimo ovaj skup ujedno. Danas, večeras na terenu su dvije ekipe, jedna je za vatrogasno obezbeđenje, a druga je za promociju vatrogastva. Vogošćani su itekako prepoznali vatrogasce svoje iz Vogošće. Omladina dolazi, najčešće ova dječica, slikaju se, tu smo im pripremili i nekoliko par slatkiša. Ukoliko odgovore na neka jednostavna vatrogasna pitanja, sve u svemu, Vogošćani su uvijek volili vatrogasce, a i vatrogasci volili svoje Vogošćane. Mali vatrogasci Adnan i Ajlin Bećiragić kažu da su svašta naučili o vatrogastvu i da je sve to od velike koristi. Pa vidio sam neke snimke, bilo mi interesantno vatrogastvo, jednostavno kako sam ovdje zavolio sam vatrogastvo. I šta su to sve do sada naučila? Vrste požara, naše gašenja, jednostavno o vatrogastvu, ima tu dosta stvari, uopće, ali zanimljivo. Šta to večeras radite na Vogošćanskim danima? Mi promovišemo vatrogastvo. Došao sam da naučim neke stvari, zanimalo me dosta. I šta ste to do sada naučila? Kako se gasi požar, vrste požara. Je li to teško? Ne. A šta večeras radite? Promovišemo vatrogastvo na Vogošćanskim danima. I kako ide? Super. Pripadnici Vatrogasnog društva Vogošća su u sklopu manifestacije Vogošćanski dani 2024 iskoristili priliku da prigodnim sadržajem, podjelom propagandnog vatrogasnog materijala, promovišu vatrogastvo kao najhumaniji poziv, ali i da pozovu vogošćansku mladež u članstvo u Vatrogasno društvo Vogošća. Najmlađi Vogošćani su imali priliku od naših vatrogasaca dobiti slatkiš, ako odgovori koji je to broj telefona na koji možemo pozvati vatrogasce. U organizaciji Udruženja porodica šehida i poginulih boraca uz podršku općine Vogošća i ove godine će se obilježiti godišnjica stradanja mještana naselja Menjak prije 31 godinu kada je agresor napao ovaj dio slobodne vogošćanske teritorije, poginula su četvorica mještana ovog naselja, a tokom agresije još njih osam. U vogošćanskom naselju Menjak tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu poginulo je 12 boraca pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. U znak sjećanja na sve njih sutra će se prikladnom manifestacijom, čiji je centralni dio planiran na spomen obilježje u naselju Menjak, dostojanstveno obilježiti 3. juli, godišnica bitke za Menjak. Jedan od značajnih datuma kulture sjećanja na području općine Vogošća je i 3.7. 1993. godine Menjak. Naime, taj dan su vođene velike borbe čitavom linijom općine Vogošća i na području Menjaka stradala su 4 pripadnika naše armije. I od tada pa svih narednih godina obilježava se 3.7. kao u znak sjećanja na njih i na sve šehide Menjaka kao i na šehide Bosne i Hercegovine. Nastojimo svake godine da bude bolje i bolje i ove godine smo planirali sa osnovnom školom pisanja literarnih radova gdje će biti iščitano u centralnoj manifestaciji. Zatim će nam se predstaviti Grba Mila sa Ilahijom, obratit će se načelnik i polaganjem cvijeća bi završili samu manifestaciju vezano za Menjak. Koristim priliku da pozovem svu boračku populaciju kao i ostale građane da veličamo skup koji će se održati sutra u 8:30 na Menjaku. Predsjednica Udruženja porodice šehida i poginulih boraca općine Vogošća Kada Balta istekla je važnost njegovanja kulture sjećanja te pozvala sve građane naše općine da se priključe sutrašnjem obilježavanju. Važno jeste i vi kao radiotelevizija Vogošća ste svjedoci toga. Nastavimo da svake godine omasovimo obilježavanja, prisustvo obilježavanja, ali nažalost, ali nadamo se ako Bog da će i omladina preuzeti, da će ako Bog da krenuti
masovniji skup prilikom obilježavanja. I vrlo je važno da mladi to nastavi. Naravno da je važno, onaj ko zaboravi, brzo će se da ponovi, a mi moramo da se sjećamo, moramo da se sjećamo svojih šehida i svih onih koji su dali živote za 92. 95. i za našu lijepu Bosnu i Hercegovinu. Program počinje u 8 sati i 30 minuta, a predviđeno je polaganje cvijeća i odavanje počasti šehidima i poginulim borcima, obraćanje gostiju, čitanje literarnih radova. Organizator obilježavanja godišnjice bitke za Menjak je Udruženje porodica šehida i poginulih boraca općine Vogošća. Dan civilnih žrtava rata 3. juli biće obilježen sutra dostojanstveno i prigodnim protokolarnim aktivnostima u organizaciji Udruženja civilne žrtve rata općine Vogošća. Kod spomen obilježja Trešnja biće odata počast nevino stradalim civilima od agresorske granate 3.7.1992. godine dok su brali Trešnje. Centralna manifestacija počinje u 10 sati i 30 minuta u parku kod spomenika civilnim žrtvama rata. Tog dana smrtno je stradalo 7 civila, od kojih 3 djece. Memeleđija Adela, Avdagić Fikret, Delalić Muamer, Korman Kadir, Hasanović Vahid, Hadrović Emina i Hadrović Fatima. Dan civilnih žrtava rata 3. juli bit će obilježen sutra, dostojanstveno i prigodnim protokolarnim aktivnostima u organizaciji Udruženja civilnih žrtava rata općine Vogošća. Koristim priliku da pozovem građane da se odazovu u što većem broju i da učinimo onaj minimum, barem da se poklonimo i proučimo fatihu tim zaslužnim ljudima koji su nedužno ubijeni od agresorskih granata ili na bilo koje druge načine. Protokol za taj dan sutra u srijedu je, znači, u 9.30 je polaganje cvijeća na Kobliju glavi spomen obilježju Trešnja. Poslije toga dolazimo ispred KSC-a i polažemo cvijeće na spomen obilježje šehidima i palim borcima općine Vogošća, a zatim dolazimo ovdje na centralno spomen obilježje gdje će se upriličiti normalno obraćanje, kao i na Trešnji i na ostalim mjestima, predstavnika udruženja, načelnika i naravno ostali ko još želi. Prema podacima kojima raspolaže udruženje, imena 182 civilne žrtve rata ispisana su na spomeniku koji se nalazi u Velikom Vogošćanskom parku. Želio bi da napomenem da smo mi jedino udruženje u suradnji sa općinom Vogošća koja je isfinansirala, ispisala, jedini u federaciji, kažem, ispisala sva imena i prezimena svi ubijeni civilni žrtava rata u toku agresije 92. 95. Potpredsjednik Udruženja civilnih žrtava rata općine Vogošća Fehim Merdan ističe da na ovakvim obilježavanjima prisustvuje veliki broj Vogošćana. Ja sam prezadovoljan gledajući ostale općine, ali mi nikad ne možemo gledati na ostale općine onaj koliko se ljudi odazove. Ovdje je najbitnije da mi prenosimo na mlađe generacije istinu i samo istinu. Ništa ne treba da uveličavamo kao agresor što radi, nego znači da kažemo svojim mlađim pokoljenima, svi smo dužni u okruženju svojoj djeci, unučadima, da prenosimo šta je to bilo 92. i 95. Kod spomen obilježja Trešnja na Kobiljoj glavi bit će prvo odata počast nevino stradalim civilima od agresorske granate 3.7.1992. godine, dok su brali Trešnje. Centralna manifestacija počinje u 10 sati i 30 minuta u parku kod spomenika civilnih žrtava rata općine Vogošća. Poštovani gledaoci i slušaoci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju Vogošćanske hronike. Hvala vam na pažnji, doviđenja.